dobro je vjerovat njemu, svakoj riječi njegovo uzdati se u njega, znati što kaže te toliko ljubi da bi žrtvao svog sina radi tvog spasenja i onda kada bi ti bio jedini na ovom svijetu. Doista, on te ljubi poput svog vlastitog sina. Isus ti želi dobro u svakom području života. On te može i hoće ozdraviti. Stoga vjeruj da po svojoj vjeri to možeš i doživjeti. Vjerom oslobađaš ozdravljuću silu Isusove krvi. Jednostavno vjeruj što kaže riječ Božja, a ona tvrdi da u Isusovim ranama imaš izlječenje. Ti si Isusu posebno dragocjen, toliko si mu vrijedan da je radi tvog spasenja i ozdravljenja umro na križu. I upravo sada on ti nudi kao besplatan i nezaslužen dar kako spasenje, tako i ozdravljenje. Zato se sada djetinom vjerom ispruži prema njemu i jednostavno primi taj jedinstveni poklon. Jednostavno vjeruj da će Bog očitovati izlječenje i u tvom životu. Aleluja. Jesus.